U našoj današnjoj učionici predstavljamo osnovnu školu Kostrena. S nama su Adrijana Glavan, vjeroučiteljica te škole, Mija Mihaljević-Ivančić, profesorica engleskog jezika i učenik Lukas Stipanov, učenik 8. razreda. Srdačan pozdrav, dobro nam došli. Hvala najljepša. Kako to biva? Mi obično malo odemo do vaše škole, snimimo prostor u kojem radite, pa ćemo evo za početak pogledati prilog, a nakon toga i nešto više doznati o vašoj školi. Može. Osnovna škola Kostrena samostalno djeluje od 2006. godine u neposrednoj blizini vrtića i sportske dvorane. 2001. godine izgrađena je škola, ali bez školske sportske dvorane, pa 300 učenika povremeno koristi onu veliku u susjedstvu. Nešto više o projektima doznali smo od osobe koja ima sve informacije o radu škole jer ih objavljuju u školskom listu Broštulin. Ja sam voditeljica novinarske skupine i ove godine imam mnogo učenika 5. razreda, ima ih 20-ak i svi zajedno radimo vrijedno tijekom cijele godine vijesti, a ponosni smo na naš školski list Broštulin. To je školski list koji je u 7 brojeva, 2 puta bio na državnom natjecanju Lidrano. Evo, prošle godine smo bili među 15 najboljih, znači u državi, i to jedini iz Primorsko-goranske županije, tako da je to doista onako veliki uspjeh. A osim toga, za našu školu je možda specifično kad god neki gost dođe u našu školu, on kaže, prvi komentar je, ajme kako vam je lijepa škola, i to doista tako je, zahvaljujući trudu svih učenika i djelatnika naše škole. Pa u tom smislu evo i tu iza mene mozaik koji onda pokazuje kako su naši učenici tijekom niza godina u suradnji sa udrugom Ananas stvarali ovaj mozaik koji onda ostaje uvijek kao nekakav i podsjetnik i sjećanje, ali i ukras naše škole. Kad sam već spomenula suradnju sa udrugama, upravo je to nešto što je naša škola ima izvrsnu suradnju sa mnogim lokalnim udrugama i ustanovama kao što su Knjižnica Kostrena, Turistička zajednica, UDVDR iz Kostrene i posebno Katedra Čakavskog sabora Kostrena s kojim onda naša škola djeluje u smislu očuvanja čakavskog idioma. Eto, to je nešto na čemu doista radimo. Svake godine mi smo domaćin jedne čakavske večeri i na naš poziv odazove se 10-ak škola iz lokalnog riječkog prstena i onda to bude jedna predivna večer glazbe, pjesme, plesa i tako. Tu moram naglasiti da mi je posebno drago što smo ostvarili suradnju sa Domom za djecu i mlađe punoljetne osobe braće Mažuranić iz Novog Vinodolskog, jer oni redovito dolaze na naše čakavske susrete, iako oni zapravo nisu čakavci, ali njihove odgajateljice ih dobro i vrijedno pripreme i onda to naše prijateljstvo već traje dugi niz godina. Mi se uvijek posjećujemo i za božićne priredbe, oni su naši dragi gosti i prijatelji i evo upravo sada novinarska skupina naše škole u suradnji sa Domom mladih iz Rijeke priprema jedan film o tom našem prijateljstvu. Što se tiče drugih stvari po koje je naša škola posebna, svakako treba izdvojiti ovdje evo etnozbirku. Etnozbirka je posebnost naše škole jer u Kostreni zapravo još ne postoji etnografski muzej. I onda mi ovdje imamo jedan stalni postav koji smo dobili zahvaljujući našim roditeljima, djelatnicima, prijateljima škole i to onda doista svatko ko dođe može pogledati i razgledati, a našoj djeci to ostaje uvijek kao nekakav izvor i inspiracija za učenje. A škola se trudi da doista svakom učeniku omogućimo kvalitetno obrazovanje i da na zanimljive i poticajne načine potičemo multikulturalnost, ekološku osviještenost i humanost. Naš tim za kvalitetu, on je sastavljen od učitelja i stručnih suradnika naše škole, osmislio je jedan zanimljiv natječaj. To je natječaj za najbolji razred, za učenike od 5. do 8. razreda i mi učitelji svaki mjesec njih ocjenjujemo po određenim kategorijama. Radna disciplina, kvaliteta učenja, međusobni odnosi, tolerancija i tako. I onda se svaki mjesec bira najrazred. Onaj razred koji je bio najbolji tijekom nastavne godine ima zapravo primamljivu nagradu, a to je besplatan jednodnevni izlet. I onda se učenici doista trude i primijetili smo velike pomake na bolje. Profesorica matematike Nevija Grbac uspjela je kod učenika razviti ljubav prema matematici, te su na natjecanjima redovito među najboljim matematičarima. Imamo 2 natjecanja na svjetskoj razini, to su Kokan bez granica i World Maths Day, pa onda u školi obilježavamo Pi dan i večer matematike. Često sudjelujemo u školskim i županijskim natjecanjima i radimo projekte za festival matematike i sudjelujemo u ekipnom natjecanju iz matematike, isto festival matematike. Što biš ti rekao onima koji ne vole baš matematiku? Je li ona ipak zabavna? Pa može biti zabavna, nekima je teška, ovisi da li uče ili da li se kuže matematiku. Treba kliknuti onako da se razumije. Tako. Ti? Kako ti stojiš s matematikom? Meni ide dobro.
a matematičare itekako smeta kad se kocka i kvadrat poistovjećuju, pa su na panou svima dali do znanja da ne postoji bilježnice na kockice, već na kvadratiće, što vrijedi i za hrvatsku nogometnu reprezentaciju koja nikako ne može imati kockaste dresove, već toliko da se zna, na crveno-bijele kvadratiće. Evo, tako smo mi doživjeli osnovnu školu Kostrena. Moram priznati da mi je izuzetno neobično da je škola izgrađena 2001. i da nisu osmislili da unutar škole bude školska dvorana. Evo, možda za početak ipak da kaže Lukas, evo, kako vi idete na tjelesni odgoj i gdje idete? Pa znači to je dvorana kraj škole, iznad škole. Lijepo kad zvoni mi lagano se prošetamo do gore, ne treba, nije to toliko daleko, ali dvorana je stvarno velika i lijepa i može se lijepo, imam puno prostora za odvojeno mogu raditi djevojčice i odvojeno dečki mogu. A to je super, ali vi kao škola morate platiti, dakle, ulazak u dvoranu, dakle nije vaša i nemate topli prolaz. I kako to izgleda sad kad je loše vrijeme, kiša, hladno, a vi znojni nakon iz dvorane? Pa nama je sigurno to uzbudljivo jer treba nam možda, mislim uzbudljivo, treba nam iz dana u dan treba malo izaći na zrak između satova, što inače ne smijemo izaći na malim odmorima, ne smijemo izaći van ispred škole. Moramo baš, to nam uglavnom paše svima, siguran sam da svima paše to. Paše onda izgubite malo više vremena dok dođete do dvorane i nazad, ali sam čula da ćete dobiti taj topli prolaz, kada se ne znamo, ali valjda će doći. Evo prilike dakle da čujemo i od vas ono što nismo možda sad spomenuli u našem prilogu, što se još događa u školi, osnovnoj školi Kostrena. Pa evo mi možemo reći da smo najmlađa škola u Primorsko-goranskoj županiji. Dobro smo organizirani, evo unatoč tome što nemamo sportsku dvoranu, ali mi itekako njegujemo sportske aktivnosti u školi. U našoj školi djeluje univerzalna sportska škola. Svake godine obilježavamo Hrvatski olimpijski dan kada svi naši učenici zajedno sa učiteljima prolaze kroz Kostrensku šetnicu. Imamo organiziran mali maraton i na to smo osobito ponosni. Dakle, sportske aktivnosti su itekako zastupljene. U toj sportskoj dvorani organiziramo i korektivnu gimnastiku za učenike koji imaju poteškoća sa kičmenim stupom. Dakle, evo, iako nije naša u smislu vlasništva, ona je itekako dobro koristena, a evo imamo i nastavnički kadar, a i učenike koji su uvijek dobro raspoloženi kad su sportske aktivnosti u pitanju, tako da evo sa radošću odlazim u taj prostor. Vidjela sam tamo ispred ravnateljičinog ureda i brojne pehare, medalje, gdje ste i u kojim sportovima možda evo najbolji? Škola zaista ostvaruje brojne uspjehe, imamo izvrsne karatere, rukometaše, odbojkaše. Dakle, zaista nastojimo sudjelovati u svim onim manifestacijama koja su interesantna našim učenicima. Osim što ste vidjeli one sportske pehare, imamo brojna priznanja i u drugim segmentima, jer kroz svakodnevno naše življenje unutar škole uistinu nastojimo promicati sve one vrijednosti koje će našim učenicima kasnije koristiti u njihovom životu. Ne? Dakle, mi smo škola sa nultom stopom tolerancije na nasilje. Znate da se osobito u posljednje vrijeme govori o nasilju nad ženama. Nastojimo kroz naše odgojne predmete što više naglašavati djeci važnost tolerancije i međusobnog uvažavanja. Jednako tako aktivni smo u humanitarnim aktivnostima, mi smo i eko škola, imamo brončani status i nastojimo uistinu svakodnevno promicati kreativnost kod naših učenika i pripremiti ih za ono što ih čeka u životu. Znam da će što se tiče projekta matematike biti izrađen jedan sunčani sat u vašem mediteranskom vrtu. Pa evo da kažemo koju riječ, treba li vam pomoći pri tom? Projekt sam vidjela, odnosno sliku, ali imate li izvođača, financijera za to? Čini mi se da su neka sredstva prikupljena, nisam sigurna je li to sada u fazi da je dovoljno sredstava, međutim trebalo bi se vrlo skoro krenuti u izvedbu. Moram priznati da će vjerojatno i to vrlo lijepo izgledati. Mediteranski vrt je inače dio eko akcija koje su provođene u našoj školi, koja se u suradnji sa lokalnom zajednicom, u suradnji sa turističkom zajednicom organizira i svake godine imamo na proljeće velike eko akcije čišćenja okoliša, da bismo prošle godine u stvari taj projekt podigli na jednu malo veću razinu.
dobili smo sredstva sa kojima smo uspjeli napraviti vrt mediteranskog bilja. U stvari bilo je to vezano uz projekt gdje smo pokušali osvijestiti kod učenika, znači kroz predmete priroda, biologija, osvijestiti kod njih saznanje da i neke biljke su autohtone, ali da ima i onih koje su donešene i koje sada uništavaju ono bilje koje je prirodno tu, tako da mediteranski vrt je nastao sa ciljem da osvijestimo kod njih znanje o onome što je kod nas u našem podneblju autohtono. Lukas nam je ovdje kao jedan sretan učenik, ujedno je i član debatnog kluba. Sad te mogu pitati zašto si ti ovdje kao sretan učenik, što to znači, ima li to neko posebno značenje? Pa da, ima, mislim, ja volim polaziti lijepo u školu Kostrenu, baš zbog toga što je rekla profesorica Mija, zbog mediteranskog vrta, jer je užasno lijepo, nema smeća po vrtu, nema grafita po zidovima. Znači čuvate ga, pazite i brinete o njemu. To i, kako zove, ima, znači ja volim polaziti u školu zbog izvannastavnih aktivnosti, zato jer imamo novinarsku grupu, debatu, čakavsku grupu, likovnu, zbor, ples, još puno toga, ali ja sam osobno izabrao novinarsku grupu i debatu jer to se meni osobno sviđa i ja to volim. Je li tvoj tekst ovdje u ovom brštolinu koji smo malo prije vidjeli na ekranu, koji si radio sa vašim učenikom, jesam li dobro onda to primijetila, koji je sad trenutno u Zagrebu na liječenju? Da. Ta tvoj tekst jako je dobar, stvarno me dotaknuo. Čestitam, nadam se da ćeš jednog dana biti među nama kolegama, novinarima i da ćemo čitati s gušom tvoje tekstove. Upravo humanitaran rad je ono isto po čemu ste prepoznatljivi. Da, tako je. Nastojimo uistinu svi zaposlenici škole na čelu s našom ravnateljicom, gospođom Biserkom Miškulin, uistinu senzibilizirati naše učenike da je dobro činiti dobro. Tako se odazivamo na sve akcije Crvenog križa, Caritasa i ostalih udruga koje su u službi drugog čovjeka. Ne? Naši učenici rado se odazivaju, moram reći, i svake godine iznova smo iznenađeni koliko zapravo djeca vole pomagati drugima i to iskazuju vrlo lijepo svojom potporom. Mi smo i prijatelji sa Domom za nezbrinutu djecu iz Novog Vinodolskog, to je dugogodišnja jedna suradnja, posjećujemo se međusobno, imamo zajedničke priredbe. Dakle, sve ono što možemo učiniti kao škola, kao ustanova, zajedno sa našim učenicima, to činimo i na neki način tako se i obogaćujemo i mi sami. Lijepo je činiti dobro. Kako biš ti predstavio, odnosno izlaziš iz ove škole nakon što završiš sad 8. razred i svima onima koji kreću u nju, što biš poručio? Znam da ćete imati uskoro jednu svečanost otvaranja upravo onog mozaika koji smo mi imali prilike snimiti. Evo, kako biš je opisao? Pa ništa, da je to uredna i lijepa škola, da treba samo puno učiti i da, mislim, ne bi imao puno za poručiti, jednostavno nemaju razloga... Neka čuvaju i da neka ostane tako i dalje za nemaju generacije. Razloga sa strahom učiti u školu. To je normalna škola koja je svaka druga, nema tu profesora koji su strogi, koji će se derati i ono. Znači, zadovoljan si sa svime što se događa. Meni se svidjelo biti što nema puno učenika, tako da ima i svaki profesor, odnosno vi imate dovoljno prostora za možda i malo individualni rad sa učenicima, dakle to su razredi od 20-ak Da, sretni smo što učenika. Razredi nisu preveliki, već imamo razrede od 20-ak učenika i to omogućuje jedan drugačiji pristup i prisniji možda na neki način i više vremena nam daje da se svakom učeniku posvetimo. Što vam slijedi od aktivnosti do kraja godine? Pa evo, do kraja godine pred nama je prosinac, dakle mjesec darivanja, mjesec zabave. Mi ćemo svakako popratiti sva ona događanja koja su vezana za Kostrenu kao mjesto. Rado se odazivamo na sve manifestacije. Ove godine smo obilježili i 300. obljetnicu posvećenja naše crkve u Kostreni. Obično slavimo Lucinu kao zaštitnicu. Naravno, Sveti Nikola će isto tako doći u školu za mališane vrtićke dobi i mlađeg uzrasta. Zatim tu je božićna priredba i sve ono što naše učenike veseli. Dakle, prosinac je mjesec darivanja, a mi svakodnevno nastojimo darovati svojim učenicima nešto znanja,
nešto dobrote i nešto poziva da se nikada ne umore činiti dobro. Evo, ako smo uspjeli nekako zaokružiti našu priču što se tiče predstavljanja škole, onda ću vas ja pozdraviti, a pozdravit ćemo i ravnateljicu koja nije imala prilike danas biti s nama i sve učenike, ali posebno Adriana. Može? Adriana koja je, nažalost, se liječi u Zagrebu i evo, i nekakve pomoći koje vi prikupljate upravo namjenjujete vašem članu, dakle vašem učeniku. Hvala vam lijepo na gostovanju. Hvala vam. Vidimo se nekom drugom zgodom, a tebi sretno nakon 8. razreda, ne znam što ćeš izabrati, jesi li već možda i odlučio? Jesam, ići ću ja u Sušačku gimnaziju. Sušačku gimnaziju, sretno onda i njima, jer mislim da će imati jednog krasnog učenika. Hvala vam. Hvala. Hvala vama.